Gde ste, devojčice, kako ste? Dobro večer. Dobro. Vidite se. Baš vas slušam, nekako je to vaše. Baš je nekako, lijepo mi je to vaše. Ne znam kako da objasnim. A šta je to? Vojvođanski tango, pop, jazz. Pa da, pa mora za pare, pa znam ja čovjek. Ne možeš ti uvijek umjetnost, razumiješ? Moraš nešto i za pare.